Predsjednik Bošnjačkog nacionalnog vijeća Esad Džuđo izjavio da neće podnijeti ostavku na ovu funkciju, kako su od njega tražili predstavnici liste samoopredjeljenje u zahtjev da im vrati mandat vijećnika u najkraćem mogućem vremenskom roku. Džuđo je na Facebook profilu naveo da je šokiran, ali ne i iznenađen ovim zahtjevom dijela vijećnika. O nama i o njima najbolje govore rezultati u proteklim decenijama u procesu ostvarivanja nacionalnih prava Bošnjaka u Sandžaku i šire u zemljama regiona. Naravno da neću podnijeti ostavku, a sjednicu Bošnjačkog nacionalnog vijeća zakazat ću prije kraja mjeseca, na kojoj pored usvajanja prijedloga neodložne odluke o budžetu za 2019. godinu možemo raspravljati i o drugim temama, napisao je Džuđo. Dodao da je uloga Bošnjačkog nacionalnog vijeća da radi u najdubljem interesu pripadnika Bošnjačke nacionalne zajednice, a ne kao alibi za propuštene šanse.